Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji, i dobro nam došli u svakodnevno. Mojoj sreći nikad nema kraja kad mi Jato Gavranova stigne u studio, što je danas slučaj. Otac i sin, Miro i Jakov, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. A pričat ćemo naravno o teatru Gavran i novoj premijeri. Pali nam jedino ženski dio, dakle, pozdravit ćemo ih ovim putem i Mladenu Gavran, majku i suprugu, te gospođu Gavran, majku i baku. Ona nas uvijek rado gleda, pa evo, koristim prigodu pozdraviti i naravno poželjeti da dobro podnese ove minuse, iako ste vi Slavonci navikli na to. Navikli, da. Dobro je, nova premijera pred vratima. U petak, kuc kuc, pitat ćemo juniora. Spreman? Mislim da ću morat biti, nemam baš nekog velikog izbora. Ali da, već smo mi odigrali nekih 17-18 predpremijera. Prije ove, imamo još jednu predpremijeru prije same premijere. Tako da jako se veselimo tome, jedva čekamo da zagrebačka publika dođe, vidi predstavu, da ju ocijeni kakva im je, i uz veliku nadu nadamo se da će se nasmijati i uživati kao i do sada. Kao i uvijek, jel da? Da. Zaboravi Hollywood nosi ime nova premijera. O čemu se radi, gospodine autore? Gospodine autore, da, autor, moram uvijek pričati o sadržaju. To je jedna neobična komedija o jednom profesoru glume na akademiji i jednom mladom kandidatu koji dolazi kod njega i ima želju položiti prijemni iz glume, i sad između njih se događaju neki neobični odnosi jer su karakterno njih dvojica potpuno suprotni. E sad ovaj gospodin profesor ovako glume... Ovako ćemo u natruhama pokazati našim gledateljima. Gospodin profesor glume je veliki komičar Željko Kenisneht, moj dragi prijatelj i glumac s kojim sam već surađivao. Dok Jakov glumi ovog mladog, dok je redatelj... Sjećanja su još svježa, oprostite na digresiji. I je po pitanju prijemnog ispita. Da, vidim po izrazu lica kako on zapravo to... Nije morao proučavati kako. Ali mi pomalo i vidimo u insertu, tako da, evo, tako je, pripravimo naše gledatelje. Tako. Dakle, kolega, prijatelj, odličan glumac Željko Kenisneht. Odlični Željko Kenisneht, Jakov je njegov partner, a Miroslav Međimorec je redatelj, što je meni posebno drago, jer Miroslav Međimorec je 80. godina režirao, kad sam ja bio mladi pisac, od 20 neku, režirao je tri moje predstave koje su doista bile tad uspješne, Ljubavi Đorđa Washingtona, Noć bogova i Čehova i Tosara, to su rekao s Bogom, sve tri u teatru itd. Nakon toga je Međimorec otišao u rat, na Sunju i tako dalje, imao je do karijere diplomata kao veleposlanski, bio u Švicarskoj. Meni je drago da se ovo zadnjih godina Međimorec vratio u kazalištu i baš mi je drago da ponovo s njim sam evo surađivao. Isto tako, nakon dugo vremena sam evo i sa Željkom Kenisnehtom, i to u dvije predstave. Sad je on u subotu prošlu slavio sa mojom Traži se novi suprugu Kerempuhu, svoji 35 godina rada. Dopala ga je i medalja grada Zagreba. I medalja mu je da gradonačelnik, što je lijepo i zasluženo po meni. I evo sad, Zaboravi Hollywoodom, što je Jakov rekao, mi smo već ljeto skrenuli sa predigrama i u četvrtak je predpremijera u Lisinskom u Maloj dvorani, a u petak je premijera. I igraće se naravno i kroz veljaču. Da, 3. i 4. veljače, onda i u ožujku i travnju, imamo i gostovanja dosta je poziva stiglo na gostovanja. Tako da se veselimo tamo. Odlično. Dakle, sve predstave bit će najavljene na stranicama Teatra Gavran. Tamo je uredno sve na vrijeme. I na Lisinskom. I naravno stranicama Lisinskoga, Male dvorane Lisinski. Tradicionalno ste vi u Lisinskome zapravo. Igrate li igdje drugdje osim gostovanja što se Zagreba tiče? Pa već smo 11 godina u Lisinskom. Predstave radimo zadnjih godina u Centru za kulturu i informiranje Maksimir. Znači, u Centru za kulturu Maksimir smo baš jučer, još nakon nekog duže pauze, izveli ovu predstavu, da je ponovo pripremimo sad za ovo što nas se očekuje. Naravno, znamo zaigrati i u Travnom, i u Sesvetama, i u Dubravi, ali naša centrala je Mala dvorana Lisinskog. Redovito smo u Lisinskom. Mi smo to već navikli, vjerna publika uredno zna da gdje treba potražiti Teatar Gavran. Jakove, apropo ovih zdravih sjećanja i svježih na prijemni ispit. Jo,
Aha, nešto o tome. Da, da, zanima me ovoga koliko se može paralela povući. Joj, pa malo je to sad teško govoriti s obzirom da ljudi nisu vidjeli predstavu. Definitivno mislim da nekih istina ima, iako većinu toga što je tamo bilo ja na sreću nisam doživio. Pa sreću. Tako da, iako prijemni ispit, ja vjerujem, za bilo koji faks, a pogotovo za kazališnu akademiju su iskustva koje čovjek ne može tako brzo zaboraviti, htio to ili ne htio. Tako da, ali to je sve što nas stvara, pogotovo nas glumce. Ali mislim da je ona i predstava koja prikazuje tu pripremu zapravo za prijemni ispit i sami prijemni ispit na glumačkoj akademiji, mislim da su i jedno i drugo jedna jako zanimljiva priča koju ako čovjek doživi, ako ne može već otići na prijemni ispit iz glume, barem nek dođe pogledat predstavu pa će vidjeti kako može možda biti. Kako, što se može očekivati kad se čovjek upusti u ovu... Da, možda. Možda, da, sad. Postoji da. Vjerojatnost da se nekome zareda sve, da netko vidi samo dijelić cijele te priče, ali da, pozivnica je izvrsna. Ja sam siguran da će se publika zabavljati uz Željka Königsknechta i Jakova Gavrana. Kad se sjetim piva, odmah mi nekako bude toplo oko srca. Pa meni je iskreno rečeno i pivo, ali evo pogotovo i Hollywood koji je nastavio taj jedan jako lijepi niz, pa i nova predstava Parovi. To su sve predstave koje su manje više komedije i u kojima mi kao glumci toliko uživamo da onda zapravo uživanje publike dođe samo od sebe i to nas na neki način usrećuje i budemo realni, to je u jednu ruku dio našeg smisla i postojanja kao glumaca. Znači, meni smijeh publike znači apsolutno sve. Upravo tako, da. To mora biti lijepo osjećaj kad ste na sceni i kad osjećate da publika uživa. Je. I vraća vam zapravo taj... Pa je. U drugu ruku, komedije su puno teže od drama. Zato jer u komedijama vi odmah imate povratnu informaciju. I ako očekujete smijeha, on se ne dogodi. Je, to je onda to problem. Je dosta u drami manje više svi imamo srce, dušu i dovoljno je da pokažete sliku nečije nedaće ili neko malo dijete koje nešto prosi ili nešto i svi ako imaju tu neku emociju će pustiti suzu ili se sažaliti, empatirati, sve to. Dok kod komedije to je već problem jer nije lako pametno nasmijati ljude, sve ljude nemaju svi isti smisl za humor, ali kad čujete 100, 200, 300 smijehova iz publike, to je stvarno jedan poticaj za radi dalje, za glumi dalje, za postati na sceni. S obzirom da znam kako piše Miro Gavran, onda se smijem unaprijed jer već mi je jasno što zapravo mogu očekivati. Kad ste stvarali ovaj tekst o kojem govorimo danas, Zaboravi Hollywood, je li vas sinova putešestvija po prijemnom ispitu asocirala, jel vam prepričala? Nije mogla jer je ovo nastalo prije 20 godina, 21 godinu. Da, ova predstava u stvari prije 20 godina imala u Epilog teatru svoju proizvedbu. Tad je to glumio pokojni Zoran Pokupec Spinki i Vedran Mlikota. Onda je, i to 97 izvedbi je imala, potom je ta predstava igrala u slovačkom gradu Martinu. 9 godina je bila na repertoaru, što će reći da je doista bila uspješna. Igrala je u Beču, igrala je u indijskom gradu Hide Baradu, jednom malom gradu, 7,5 miliona stanovnika. Prije nekoliko godina. Tako da je ova predstava već imala svog života, znači to je stari tekst. Ali naravno kad sam pisao nisam mogao vjerovati da će ovaj klinac koji je tad imao 7 godina, da će danas on igrati u toj predstavi. I to evo kažem sa Željkom Königsknechtom, sa Miroslavom Međimorcem i tu je Jasmina Pacek koja je radila scenu i kostime s kojom smo puno u Teatru Gavran surađivali. Tako da evo, Neven Zebić je glazbu izabrao, nekako smo svi se našli u jednom lijepom društvu, pa nam je bilo ugodno tu predstavu napraviti. Da, bit će vam je ugodno igrati, vjerujem, izvoditi publici, jer će kao i uvijek pohrliti svi u Lisinski i naravno diljem
Hrvatske i gdje ćete sve otići s njom gostovati, naći će svoju publiku sasvim sigurno. Kad uzmemo u obzir da je Teatar Gavran zapravo jedno obiteljsko kazalište, čini mi se da nekako onako dosta emotivno birate i suradnike. Svaki put kad pričamo o tome, dragi prijatelj, dragi kolega, uvijek ti odnosi imaju i nekakvu povijest i postoji jedna... Vi imate zapravo jedan krug suradnika gotovo cijeli život. Pa, jako je ovako važno... Ovako neki uđu neki, izvan reda. Neki uđu ovako, evo, preko veze, ali iz obitelji, žene i sinovi. Nepotizam. Nepotizam, ali, ali doista za putujući teatar je važno da okupi ne samo vrhunske kazališne djelatnike, nego i dobre ljude, jer kad vi stavite 5-6 ljudi u kombi i pošaljete ih na put, ako je samo jedan među njima zločest, ta turneja ne može biti uspješan ni u umjetničkom smislu, ni u ljudskom. I zato pažljivo biramo i suradnike. Kad prepoznamo nekoga ko je dobar, ko doista daje svoje srce u tom poslu koji radi i koji kao čovjek i kao umjetnik ili suradnik dobar, onda bi bilo šteta to mijenjati. Zato se onda i veselimo ponovnim suradnjama sa ljudima s kojima smo nešto dobro već napravili. To je divno kad ljudi funkcioniraju kao obitelj, jer zaista u tako malom prostoru kao što je kombi imate pravo, treba voditi računa da svi funkcioniraju, da se dobro razgovaraju, da se dobro smiju, razumiju, imaju isti humor, ne uvrijede se, jel, i tako te slične stvari. A sad kad smo se već dotakli tog obiteljskog dijela, i što je vas navelo da osnujete, vas i suprugu, da osnujete Teatar Gavran? Pa dva su razloga. Jedan razlog je ovo upravo o čemu pričamo, mogućnost da biramo suradnike s kojima ćemo ostvariti svoje snove. Drugi razlog je bio, naravno, kad smo mi krenuli u to, taj što čovjek kad ima svoj teatar ima neku sigurnost da će imati kontinuitet, da će ipak moći i ostvariti i egzistenciju na jedan ugodni način, nego kad je stalno u čekanju da ga netko pozove i tako dalje. A onda ono što je isto bitno, i Mladna i ja smo voljeli putovati, ići u manja mjesta, u druge zemlje i tako dalje. Tako da Teatar Gavran je i dosta prošetao i po Evropi, od Brisela do Budimpešte. Ne samo što je prošetao, ostavio je i traga. Do Praga. I danas se neki inozemni festivali zovu po vama. I, dobro, da. Dakle, sve to odnekud kreće, da, jel, cijela ta priča. Ali zanimljivo je kako zapravo, evo, Gavran Fest, koliko postoji već? Pa od 2003. mislim, u Slovačkoj je bila 4 izdanja, onda je bilo jedno izdanje u Krakovu i prošle godine je bio u Pragu i sad će opet ove godine biti od 5. do 10. u Pragu i to mogu reći u jako dobrim teatrima. Divadlo Studio 2 je na Vaclavski, na Mestima, to je znači njihov trg, Bana Jelačića, glavni trg. I teatar Jari Cimrmana, Žiškovski teatar Jari Cimrmana, koji je jedan isto od kultnih teatera, znači ta dva teatra će se događati Gavran Fest, bit će 4 zemlje uključene, plus bit će jedan okrugli stol posvećen mom radu međunarodni, gdje će još ljudi iz još nekoliko zemalja koji neće biti s predstavama. Tu, tako da će se neke lijepe stvari događati u tjedan dana u Pragu. A Prag je zaista jedan kulturni centar koji čovjeka može ispuniti nekim lijepim osjećajima. I uvijek, ne samo da igraš tamo i upoznaš divne ljude koji se ondje bave kazalištem, umjetnošću, nego i taj grad je sam po sebi jedna umjetnina. Divno, da. Em je grad umjetnina, em ljudi obožavaju umjetnost, istina. Em su onako hrle, svesrdno. Je. I vole zapravo i teatar, vole sve oblike, sve žanrove umjetnosti. Yeah. Onda bi drago mi, recimo, ove godine će, kako je Gavran Fest krenuo u slovačkom gradu Trnava, nedaleko Bratislave, ove godine će Gavran Fest otvoriti predstava iz Slovačke, iz Bratislave, sve o ženama. Onda će druga biti sve o muškarcima, Divadla Studio 2, baš toga u kome se dio predstava i igra. Onda će igrati jedna predstava iz Praga, Teatar 3D, Čehov je to sam rekao, Zbogom. Jedna predstava iz Beograda, Teatar Vihor, će izvesti, teško je reći, Zbogom baš se zove. A Teatar Gavran će izvesti i Sladoled i Pivo, znači jedna priča o majici kćeri, ovu što je Jakov igrao sa Zlatkom Možbeltom. Tako da će biti tih 6 predstava u 6 dana, plus, kažem, taj okrugli stol, jedna nova knjiga mojih drama, komedija će izići na češkom, pa i ta promocija. I tako, bit će nekih lijepih stvari. Ima ih uvijek kad su Gavranovi u pitanju. 38 svjetskih jezika već imamo. Imamo li u planu nešto što
nismo do sad. Pa, 39. 38. 38, pripremila sam se. 39 je hrvatski. 39 je hrvatski. A hrvatski ne računamo. Hrvatski 38. Da, prijevodi ga. Ajde, prijevodi. Pa ne, to čovjeka veseli kad vidi da ono što napiše, misleći na neke prijatelje ovdje, odjednom ima neko univerzalno značenje. Ljudima se svidi, je li to Južna, Sjeverna Amerika, je li to Indija, je li to Moskva. Svugdje može živjeti, da. I svugdje se zapravo primi. Da, onda čovjek negdje ispunja i kaže, o, pa dobro, to što radim ipak ima neku tu dimenziju prepoznavanja i univerzalnog značenja i za sve ljude. I to mene zaista nekako dalje puni željom da dalje pišem te priče. Evo, to je lijepo. Ja se nadam da će vas ta želja držati. Da, ja isto. Ja isto. Da. Jakove, kako je glumiti očev tekst? Pa... Pa do, mislim... Ja to, mislim, ne, isključite to vjerojatno. Da, ja to baš ne smatram kao sad glumim ja u nekom očevom tekstu. Da, ali on je tu i uvijek može kritizirati, zato to pitam. Pa je, ali ja mogu uvijek kritizirati. Pa ne, ja to smatram stvarno odvojeno od bilo čega radio ja njegov tekst ili nečiji tuđi. Ja se skroz tome prepustim i pokušavam napraviti čim bolje. Naravno da je definitivno jedan veliki plus da ga imamo tu sa strane i pogotovo kad su neki novi tekstovi, on je zbilja pisac koji nam daje ili da promijenimo neke stvari ili da si prilagodimo nešto što nam više paše ili nam da neki savjet. Znam da neki glumci govore da kao najbolji pisac je mrtav pisac, što hvala Bogu u ovom slučaju nije slučaj. I on je zbilja otvoren za bilo kakve i promjene i da nam pomogne, da nam da savjete, tako da... Pa može se reći u jednu ruku da je lakše, a u drugu ruku pa je jedna je odgovornost, jel? Ali nije to samo odgovornost prema njemu kao piscu, nego i ja sam na kraju krajeva po prezimenu Gavran, tako da ćemo se definitivno svi potruditi u tom teatru da to bude čim bolje. I eto. Do sad vam je polazilo za ruku, nema razloga da ne bude tako i nadalje. Koliko vremena vama ostaje za hobije, za ono što volite, a znam da volite kad vas pitam za mačevanje? Pa zapravo, pa u Teatru Gavran mi imamo jako puno gostovanja, ali opet, u jednu ruku ja sam završio akademiju glume i lutkarstva u Osijeku koja je imala jedan jako, jako žestoki tempo. To je bilo 6 dana u tjednu nastava, 12 sati dnevno, 5 godina. Tako da nakon... Pa si vi računajte. Tako da nakon toga kad smo završili tu akademiju, kad sam krenuo profesionalno raditi u kazalištu i sve to, ti ako ne računam ovo kad radiš predstavu, ti navečer dođeš negdje oko 6, pol 7, u 8 je predstava, napraviš predstavu, odglumiš predstavu, dođeš doma i skužiš da onako tehnički ti radiš 2-3 sata. I onda u sve to meni zapravo, iako mi puno radimo i puno igramo, meni ostaje jako, jako puno, puno vremena za sve ostale hobije koje obožavam, od slikanja do bavljenja mačevanjem, idem na viteške turnire. Jedan nam se smiješi uskoro. Uskoro se smiješi znači Seljačka buna na koju ćemo, ja se nadam, ako će mi predstav dopustiti nastupati. Ako će Teatar Gavran biti pun razumijevanja i izaći biti... u susret mladom glumcu. Da, ali tako da imam puno vremena i za posao kojeg volim kao hobi i za sve hobije koje radim koji su mi skoro kao posao. Tako da... A neke ste vi to i fuzionirali, neke ste vi uspjeli i pospojiti tu? Da, na primjer likovnost i kazalište sam uspio spojiti na način tako da izrađujem za neka kazališta lutke. Pogotovo za kazališta u Splitu, tako da sam, evo, neke moje predstave su u zadnjih par godina odigrale preko 2000 puta. I evo, i to je novi podatak, još. To isto nismo znali o Jakovu Gavranu. Da. Ma ja sam isto bivši likovnjak, s obzirom da sam išao u školu primjene umjetnosti i dizajna, na odjel slikarstvo. I cijeli život sam se bavio likovnošću i na kraju završio u glumi. Eto, što će reći. Još samo da propiše. Joj, ne. Jednom sam probao i napisao sam nekih, sa mojim kumčetom, napisali smo neki fantasy roman
Svako je napisao nekih dva... On je probao i napisao je roman. Ne, napisali smo 20 stranica svako, znači nekih 40-ak stranica, zajedno smo to kao išli pisati i onda smo jednostavno odustali od toga, rekli... Jeste li vi to vidjeli? Ali napravio jednu vježbu u Osijeku, jer su oni imali zadatak da sami režiraju i produciraju, svaki glumac je tamo morao sve odraditi. Proći cijeli proces. Da. I onda je napravio jednu glumačku etidu, recimo, možda, ne znam koliko jako je, 7-8 stranica, koliko je to trajalo, 10-10 stranica možda, koja se meni jako svidjela. Tako da, to je trajalo neki pol sata otprilike. Dijalozi su mu bili jako dobri i ta cijela priča je ispala jako, jako uvjerljivo i dobro. Tako da sam se iznadio zašto nije poželio još, ali dobro. Zašto nije još malo, ali nikad teško ne znate. Teško biti pisac, teško. Puno je lakše biti glumac i puno je lakše... A mi dođemo na gotovo, već napisano i samo govorimo ono što oni izmisle. A meni se čini da je najlakše biti pisac. Jel da? Da, jer ja bi... Zato što su vas sapele ove menadžerske zapravo uloge na koje otpada veliki dio vašeg radnog dana, pretpostavljam. Mlade na to više manje, ona vodi ova organizacija dio, ali ja moram pomoći. Kad su radili predstavu Parovi, Jakovi i Mladina su bili na scenu, ta dva mjeseca sam ja morao uskakati i obavljati i te poslove koje baš ja... Manje umjetničke poslove, da. Tako da, ali ja generalno osjećam da je velika privilegija biti pisac jer sam određuješ početak i završetak posla. A kad si glumac, redatelj, scenograf, kostimograf, tebi drugi nameće ritam i ne možeš imati tu slobodu. Zato ja se osjećam kao slikari. Znači, kad odlučim raditi, ja mogu od ujutru do navečer raditi koliko treba, a kad ne, ne. Tako da u toku jedne godine ja možda efektivno pišem 3-4 mjeseca, a ostalo vrijeme je za druge stvari predviđeno. Čitanje, pripreme, promocije, probe na kojima sam i tako dalje, putovanja ta druga, gostovanja po Hrvatskoj ili po drugim zemljama. Tako da ipak pisac može si rasporediti vrijeme. Zato ja uživam u tome i mislim da je privilegija imati takvu profesiju. Mi smo sretnici dok le god vi uživate u tome, zato što uvijek iznova nas obraduje novo dijelo iz radionice Gavran. Dakle, prvo ovo u obliku teksta, a onda kad zapravo postane jedan kazališni komad, onda hrlimo i zapravo sve manje više su vrlo dugovječne predstave. Da, imali smo neke se vraćaju nakon 20 godina. Neke se i vraćaju, ali recimo, dobro, ovi parovi koji su izvedeni jesenas, oni su isto napisani prije 4-5 godina, imali su premijeru samo u Litvi i u Makedoniji, tako da ovo bila samo u Litvi Hrvatska. I Makedoniji. Ne, ali u Hrvatskoj nije igrana, ne, to misli. A od novih tekstova, zadnje što sam radio je bio taj roman Nekoliko ptice jedno nebo, o tom Fradidaku Buntiću i se obi djece iz Hercegovine u Slavoniju u vrijeme Prvog svjetskog rata. To sam prošlu godinu doista se naradio. I naravno onaj musical Pacijenti sa Tončijem Kuljićem i Igorom Barbarićem. Još uvijek iznimno aktualan, još uvijek vrlo tražen od publike. 30. siječnja i 19. veljače, tako da lijepo živim. Ko još nije vidio, treba požuriti. A i sad još jedan. A sad će još jedan. Sad imamo ekskluzivicu. Pa sad je ono što još nisam ovdje govorio. Darko Domitrović je po mom libretu Byron napisao prije 3-4 godine, završio musical Byron, koji sad Ivana Čoh, Šverko, režira u kazalištu Komedija, sa njihovim, mogu reći, najboljim izvođačima. Gelo je radio aranžmane, a Appelt dirigira. Mislim, jedna sjajna ekipa glumaca skupila se. A znate ko je Lord Byron, engleski pjesnik. Ja sam našao da je on 3 godine proživio u Veneciji, tu je bio najsretniji nekako i radnje sam stavio u zadnjih nekoliko tjedana njegovog života u Veneciji gdje se događaju neke ljubavne spletke i tako dalje između njega i dvije sestre i ljudi koji su oko njega. Tako da jedna dinamična predstava nam predstoji. Tu je i Vlado Štefančić mi pomogao kao dramaturg na tekstu, možemo reći naš otac hrvatskog muzikla. Baš sam htjela pohvaliti ovu sklonost mentorima, pa, to je vrlo lijepo. Zapravo iskoristiti te velikane. Imati takvog čovjeka, tu i Darko i ja smo u biti. Jer prvi 4 verzije smo radili tako da smo Darko i ja sami bili. Onda je došao Vlado i onda idućih 5 verzija je tu bio Vlado, čovjek koji zaista imao najviše iskustva u radu s mjuziklima. Možda redatelj koji najviše toga napravio i evo, nedavno je ponovo Jalta, ova druga, doživjela 200. izvedbu. Ona prva pod Vladom je znači bila, mislim,
400 izvedbi Alfika, bilo je to pisao. Zanimljivo je kako smo odjedan put postali tržište, zapravo otkrili smo mjuzikle ponovno. Pa, ponovno. Bilo je jedno zatišje i sad u novije vrijeme, s obzirom da je sljedeći gost danas Neno Belan i da je evo aktualan da, i njegova Matilda. Da, da, ma to je divno, evo, znači publika to želi. Nama zaista od jednog ovaj Alfija Kabilja do Nene Tončija imamo do Darka Domitrovića imamo generaciju znači mladih kompozitora, mlađih i srednjih koji imaju želju stvarati i Alfi i dalje isto ima erose i želje stvarati muzike i publika to doista želi gledati. I ja jedno što bih volio da u ovom gradu se napokon sagradi mjuzikl dvorana od 1000 mjesta, da se zaista mogu takva djela još i puno više izvoditi da, sa da, svim tehničkim, da. Jer komedija je predivna, ali nažalost je samo 440 mjesta i nekad na da, toj sceni se teško. Ove druge sportske dvorane su ili prevelike ili nisu da. Zapravo tako, namijenjene izvođenju mjuzikala poput Doma sportova, mislim da to da, ne bi da, funkcioniralo. Da. Lisinski je prilično dobar i hvala Bogu da Siriščević vodi Lisinski, pa je tu to je čovjek koji zaista je ljubitelj i mjuzikla i opere i uopće svega što je vezano uz glazbu. Ali sigurno bi za Zagreb bilo sjajno da ima jednu mjuzikl dvoranu, da komedija pa, ima mjuzikl dvoranu. A s obzirom da imamo toliko umjetnika koji rade takve krasne mjuzikle, mislim da je ovo idealan trenutak da apeliramo na one. Pa evo, dolaze izbori i sada ćemo dati poticaj svim političarima da kad govore o tome što spremaju u iduće četiri godine, da kažu izgradit ću dvoranu za mjuzikle prvi u povijesti Hrvatskoj. Divota jedna. Trebalo bi malo ideju. Češće te izbore, znaš? Da. Možda bi se nešto i dogodilo. Da. Možda, zašto ne? Evo, to je zaista poticaj. Mislim da bi to bilo divno, da bi to svi, ja to najozbiljnije govorim i kad pričam s Alfijem, kad pričam s Tončim, kad pričam s Darkom, svi osjećamo da je to nešto što bi bilo jedan kreativni poticaj ovoj sredini. Jedan glavni grad jedne države da, kao što je Zagreb. Da, koliko mi je poznato, sad stiže i Pepeljuga. Pepeljuga će isto gostovati. Da, imamo... Mačke. Evo, mačke dolaze da. Kao, kao gostovanje. Vrijeme je za dvoranu. A dok da. Čekamo da se izgradi dvorana za mjuzikle, pohrlite svi nakon petka, dakle već prvim danima veljače, u malu dvoranu Lisinski. Teatar Gavran tamo upozoruje svoju novu premijeru Zaboravi Hollywood. Jakov Gavran, Željko Kenigsknecht u režiji Miroslava Međimorca, autor Miro Gavran. Hvala na najavi i na također, ugošćavanju. Također, sve druge predstave koje... Jasno, koje tu je ovoga... i sladoled, i pivo, i parovi. Odlično, dakle, sladoled, pivo, samo nemojte miješati. Tako je, zgodno. Tako Bračani kažu, nipošto poslije... Poslije sladoleda pivo. Da, nikako drugi dan, jel? Ni treći. Želim vam puno uspjeha. Naravno, hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i došli nam u goste. Hvala vama. Vidimo se, naravno, već sljedećom premijerom. Može, ako hvala ne lijepo. I prije. Hvala puno. Pozdrav vašim radima. Mi ćemo malo zasvirati, a onda sad otkrili smo iznenađenje Nenu Belan. Kome biste povjerili svoje oči? Najiskusnijima, najnaprednijima, najvećima. Klinika Svjetlost, vodeća očna klinika u regiji. Kontrolirano korištenje eteričnih ulja i esencija za očuvanje zdravlja duha, tijela i uma, ali i vaše zdrave i sjajne kože prepustite u najbolje ruke. Kozmetički salon Iva, najbolji izbor za vašu istinsku njegu i ljepotu. Najsuvremeniji uređaj i provjereni proizvodi te višegodišnje stručno iskustvo točno znaju što treba vašoj koži. Maske temeljene na aktivnim tvarima koži daju čvrstoću, glatkoću i vlažnost. Smanjuju bore i oštećenja. Kozmetički salon Iva, Savska cesta 99. Ravna, valovita ili kovrčava, obojena ili prirodna, ali baš uvijek njegovana i prekrasna kosa, znak je odličnog izbora frizera. Frizerski atelje Monet u Vlaškoj 62 vaš je najbolji izbor. Eksperimentirajte i mijenjajte se s punim povjerenjem. Daša glamura koju si možete priuštiti. Frizerski atelje Monet.
šutim, ne pitaj što je, ostani tu zbog nas. Jer znaš me u dušu, poznaješ misli moje prijeno, pustim glas. I ako ikad oblaci sunce sklone, jedno smo drugom lijek. Jer srce svoje ne dajem bilo kome, to ja sam zauvijek. Kad jednom se spoje takvi ko mi, sklone, jedno smo drugom lijek. Jer srce svoje ne dajem bilo kome, to ja sam zauvijek. Kad jednom se spoje takvi ko mi, jednom u ljubavi, kroz dugi nepoje da gledamo svijet, ništa ne postoji. Jedna od 22 skladbi koje će publika imati prilike, a već ih imala prilike čuti i vidjeti, ali na 64. izdanju Zagrebačkog festivala, čijeg umjetničkog ravnatelja srdačno pozdravljam u studiju. Dobar dan, gospodine ravnatelju, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli, kaže gospodine ravnatelj. Na tituli. Titula, evo, nova od ove godine. Ja sam inače već četvrtu godinu za redan član umjetničkog odbora Zagrebačkog festivala, novog Zagrebačkog festivala, smo ga mi stvarno odjednulo nekako novo ruho, a evo od ove godine sam demokratskom metodom, pošto je stari ravnatelj... Bili ste na izborima. Bili sam na izborima i demokratskom metodom sam izabran da budem... Imam trogodišnji mandat, znači ovo mi je prva godina da sam ravnatelj. Odlično. Dakle, novi umjetnički ravnatelj, do sada s uredničkim iskustvom, tako to zovete, jel da, unutar vaše organizacije Zagrebačkog festivala. I ove godine imate zapravo, kako ste vi postali umjetnički ravnatelj, tako se i uredništvo malo osvježilo. Dobro,
prvo malo naglasiti da je to timski rad. Znači, ja sam tu sa istorijom medijski, ali u biti to je jedan tim ljudi koji zajedno radimo na tom projektu. Prije svega to je projekt pod kapom Hrvatskog društva slagatelja, znači HDS-a. Postoje uvijek i taj umjetnički odbor koji nije bio potpuno isti ovih godina, ali neki slični ljudi su tu bili. Ove godine sam okupio i novi umjetnički žiri, znači mogu i nabrojati članove koji su bili, koji su sudjelovali u izboru pjesama. To su redom Massimo Savić, Vana, Nenad Borgudan iz grupe Detour, Marijan Brkić, znači gitarist Parnog valjka i Tomislav Štengl sa Hrvatske radiotelevizije i moja malenko, znači šestoročlani žiri, koji je ove godine zaprimio rekordnih čak 270 skladbi. Nije nam bilo lako, vjerujte nije mi. Nije vam bilo lako, to se presluša, to je ogroman broj pjesama. Kad smo prve godine krenuli sa tim novim ruhom festivalom, imali smo 60 prijava, samo da usporedim. Sljedeću godinu smo već imali 120, sljedeću godinu već 260 i sad 270. Znači još 10 više nego prošle godine. I evo, mi smo stvarno se potrudili, 3 dana smo to preslušavali, pa smo sužavali izbor sa, ne znam, 270 na 150, pa na 80, pa na 30, da bi na kraju odabrali te 22 skladbe. Koliko je trajao taj proces? Oko 3 dana smo, znači. I to po cijelo dana smo bili, da. Mislim, dobro, ručak, ovo ono, ali u biti od jutra do večeri smo se mi nalazili, slušali, raspravljali i tajno glasovali, moram to naglasiti. Naravno da ništa nikad nije idealno, da je bilo 5 drugih ljudi možda bi drugačiji bio i rezultat, jer ipak je žiri svaki ponaosob ima neki subjektivni stav o svemu tomu, ali mislim da su to sve ljudi koji su sa velikim iskustvom na estradi u popularnoj glazbi, pogotovo u ovom segmentu kojeg mi promoviramo, tako da vjerujem da su ti rezultati dosta relevantni. Pretpostavljam, nažalost, da ima i nezadovoljni koji misle da su možda morali ući. Ja isto mislim da su neki morali ući, ali jednostavno u bocu od litre nastane 2 ili 3 litre tekućine. To neko je sasvim sigurno, ali dobro, što će Zagrebačku festivala, evo što je tu, i 65. izdanje i 66. Da, mi smo odabrali, sad ću ja imam tu mobitel, ne brite na aeroplane modu, tako da neće zvoniti. Pa ću pročitati, jer ne mogu 22 na pamet. Može, evo, ja mogu pomoći isto tako. A imate vi, evo, znači Akvarel, to je jedna krasna vokalna skupina, oni samo pjevaju a kapela, znači bez pratnje instrumenata, iz Osijeka. To je isto meni. Inače smo navikli da iz Dalmacije dolaze ovi. To su klape, ovi su baš onako više... Da, nisu klapski, nego su... One, onako malo pop jazz smo pjevali, tako neki. Ko Perpetuum jazz ili tako nešto u tom, ali samo ih je manje. Ana Andrović-Knežević, pa Ana Opačak, nju znate sigurno, Antonela Dokona je bila prošle godine, mislim da je u konkurenciji za dobiti nagradu za najvećajniju pjesmu, jer će biti ta nagrada dodijeljena ove godine, po podacima Radio Postaja. Bang Bang, Belfast Food, Kežo sa featuring Zaza, Darja Hodnik, nju smo sad vidjeli sa ovom lijepom pjesmom na ovom spotu, Anfas iz Rijeke, to je Stara garda, Harli Rončević, Stara garda, Ivo Perkušić, glumac i pjevač iz Splita. Pjevač, nisam do sada, do duše, nisam baš niti nešto naročito puno obraćala pažnju, ali kolega Perkušić, koji je i voditelj, jel? I voditelj, ovo je točno. Prvi put da se pojavlja na nekom od festivala. Na našem festivalu, da, ne znam da li je na Splitu možda, mislim da čak je nastupao i u Šibeniku je pio kao gost. Onda smo to propustili, ali on dobro. On ima i svoj bend koji njeguju Fado, ovaj portugalski način muziciranja. I gledao sam ga, lijepo zvuči to. Eto. Vidit ćete kako je s autorskom pjesmom ide. Žak Houdek, Stara garda već. Lovre Lučin iz Splita, Magdalena Bogić, Mantra, to je grupa iz Istre. Mario Petreković, njega znate, svi znamo. Pretpostavljam. Mija Dinšić, prekrasna mlada kantautorica. Nikolina Tomljanović, ona je inače članica grupe Eni. Noah i Ivana Kindl, opet duet. Saša Lozar, njega znate. Teddy Spalato i njega znamo. I Zrinka, poslije to nije Maja, poslije to je sestra. Odlično, evo, da. Dakle, dogodio se klik između obitelji Posavec i Nene Belana. Čini se da jako lijepa suradnja s Majom Posavec, moram sad to spomenuti. Hvala lijepo. Ove mlade snage ćemo imati prilike tek upoznati, evo, kroz... Moram naglasiti u koncepciji uopće promišljanja oko našeg festivala, da je to prije svega festival autora. Znači, u fokusu su autori, a onda njihova je stvar koga će izabrati za izvođači. Nas ne zanima da li to neki poznati, manje poznati ili potpuno nepoznati izvođač. Kao što vidite, ima dosta i mladih mene. To me u biti raduje jer mi promoviramo, nadam se uspješno, one koji će vjerojatno za 5, 10, 15 godina činiti našu upravo scenu. Tako, znači, one u kojima budućnost se... naše popularne glazbe.
pošto je pod kapom Hrvatskog društva skladatelja, znači normalno je da je fokus na kvalitetnom autorskom radu, a onda na drugoj razini su naravno i kvalitetni izvođači, ma kogo to bio. Kakva prava direktorska retorika. Ovo je vrlo onako, politički onako. Vrlo stav. To sve moramo paziti da budemo politički korektni u svakom smislu. Da. Ali ono što nas čeka sigurno će biti zabavno. Priredili ste opet i u suradnji ste s Hrvatskom radiotelevizijom. Tako, to je već suradnja koja traje ovih godina. Mi smo već od prve godine zamislili festival da ga napravimo kao televizijski show, da bude atraktivniji za gledatelje. Znači, izmjestili smo ga iz Lisinskog jer je to već nekako bilo tamo se usirilo već tih pustih desetljeća, a ovo ipak nije ni 67. ni 73. godina, neka nova suvremena, na drugi način se konzumira glazba. Pa smo nekako po uzoru, ajmo reći, na San Remo, samo naravno San Remo ima jedno 500 puta veći budžet nego mi, ali ajde bar nekog promišljanja u tom smjeru, pa smo u tom formatu pokušavamo napraviti festival. I što se glazbe tiče, to je onaj dio popularne glazbe koji se odnosi na urbaniju, gradsku, ajmo tako nazvati, glazbu koja bi trebala biti veoma radiofonična i da se svi radio urednici zaljube u te pjesme. To nam je osnovno promišljanje, pa sad u tom smjeru je i žiri radio i tako je to sve. I tako je to sve posloženo, tako je to išlo. Kad ste odlučili vi kao ekipa oživjeti Zagrebački festival, evo, koji je četvrto iz Zagrebfesta prerastao u... Znači, nije bilo baš nekog povjerenja pretjerano, to sam htjela spomenuti. U početku, da. Da, u početku. Ali mi smo imali viziju nekakvu, ta mala skupina ljudi u kojoj smo se našli u HDS-u. Moram, evo, za gledatelje će možda zvučiti zanimljivo da je Zagrebački festival najstariji festival uopće na ovim prostorima. I da su mnoga velika glazbena imena prije vas zapravo bila na čelu. I velika imena su bili autori i izvođači koji su imali tu pregršt evergreenova koji dan danas svi znamo i pjevamo i tako dalje. Prvi festival je održan 53. davne. Pobjedio je Ivo Rović sa pjesmom Ta tvoja ruka mala, koju je napisao sad, nažalost, nedavno preminuli skladatelj maestro Kuntarić. Ima jedan kuriozitet, znači on 6 mjeseci nije znao da je pobjedio jer je on bio u nekakvom rovu kao vojnik. Bila ona A i B zona, ako se sjećate, u Istri kod Trsta. Mm-hmm. Dok se nije to podijelo kojoj će državi šta pripasti. I tamo je to vojska čuvala, on tad bio na odsluženju vojnog roka, hvala Bogu, tad nije bilo ni mobitela, ni interneta. Nije bilo i ni telefona, čovjek jednostavno je pobjedio na prvom Zagrebačkom festivalu, a nakon 6 mjeseci kad se vratio kući su mu rekli da je pobjedio. To je tako, eto, jedna zgodna anegdota iz tog davnog vremena. Nadam se da će kasnije... ove godine svi biti tu i čuti da su pobjedili. Da, bit će sasvim sigurno. A onda smo mi na 60. godišnjicu tog festivala, znači to je već sad smo se prebacili u 2013. napravili jedan retrospektivni festival. Čak sam ja tad pjevao onaj stari Pjer, ako se sjećate. Kako ne. I svira Pjer, i svira još. Tako je, Ivica Percel je to pjevao. Uglavnom, to je bila jedna lijepa retrospektivna večer sa svim tim evergreenovima koji su obilježili ta protekla 6 desetljeća. A onda smo krenuli odmah mjesec dana nakon toga, znači u siječnju 2014. sa prvim izdanjem ovog našeg, mi to zovemo novi festival. Znači, mi ne pokušavamo u stvari vratiti stari sjaj Zagrebačkog festivala, nego mu dati novi sjaj. To je tako naša osnovna ideja, znači nećemo kopirati jer je to i nemoguće ono što se događalo prije 50 godina. Stvarno su se okolnosti... Ali ste ga odlučili odmaknuti od toga, ime Zagreb Fest ste zapravo isto tako odlučili promijeniti u Zagrebački festival. Da. Ma to su neke sitne kozmetičke, ali da ipak naglasimo promjenu. I krenuli u ovu avanturu koja, kao što vidite, ide sve bolje i bolje. Znači, ljudi su nas prepoznali. To se prije svega vidi i po broju prijava koje je enormno rastu svake godine. To je sad stvarno već jedan ogroman broj, 270 pristiglih skladbi. Znači, da su autori i izvođači osjetili da je to stvarno jedna dobra prilika i jedan kvalitetan poligon za promociju eventualno nekakve njihove nove skladbe, njihovog singla. Odlično, ovako kad to pričate, čisto direktno mi dođe da vas pitam, nego mi dođe da vas pitam, je li vam žao što se ne možete prijaviti? Pa nije mi žao jer ja imam svoju karijeru koja je stabilna i imam svoj način na koji funkcioniram. I eto, ja sam isto česti gost festivala, ja sam još daleke 80. koja je to bila sad, 8. ili 9. sa još onom prvom mojom grupom popularnom Đavoli, sam pjevao Dugo toplo ljeto, pa sam pobjedio na Splitskom festivalu, mi smo čak 5 nagrada te godine dobili. Pa sam poslije nastupao i na Runjićevom festivalu, pa sam onda nastupao na Zadarskom festivalu, pa sam bio još na nekim festivalima,
A evo, zadnjih 15 godina sam vrlo čest gost i na Šibenskom festivalu Dalmatinske šansone. I praktično svi singlovi koji su mi bitni u ovom zadnjem dijelu karijeri, zadnjih 10 godina su tamo promovirane i to je isto jedan od dokaza koliko u stvari festival može pomoći Absolutno, nekome da. U karijeri, ukoliko naravno ima kvalitetnu pjesmu. To tako, je sjećamo se još uvijek vremena kad smo zapravo s nestrpljenjem čekali neki od festivala da čujemo nove hitove i da si odaberemo što ćemo slušati i kojim smjerom ćemo ići. Nekad su festivali zato služili. Danas evo, služe možda i za nešto drugčije, ali zapravo potka je uvijek ista. Svi imaju potrebu i žele sudjelovati. Potka je ista, znači imamo potrebu da promoviraju svoj novi Tako rad. Je. Da. I to je to. I evo, mi smo otvoreni stvarno za sve kvalitetne autore, izvođače. 320 prijava, tako da... Dogodno, 300 pa 400 i tako. Na kraju ćemo mjesec dana vjerojatno slušati i žirirati. Da. Imamo i neke svježe ideje u vezi dalje, kako bi se festival mogao razvijati, pa nam je u glavama u planu da možda do godine izvedemo festival van iz zatvorenog prostora, to bi onda prebacili vjerojatno na proljeće, kad je toplije, pa možda u nekakvom parku tipa Zrinjevac ili nešto, da napravimo pravi spektakl na gradskom nivou. Ali tu bi nam trebala pomoć grada, pa evo, pa možda evo, neko sluša. Apeliramo sad možda za neko one sluša koji mogu odlučivati, ali znate, izbori su, pa ćemo pričekati. Pričekati, ali imamo vremena, to je tek za više od godinu dana. Tako je, ali treba na vrijeme početi. Ali evo, pričamo o našim promišljanjima, idejama kako bi to mogli dalje razvijati, jer zašto ne? Možda u nekoj našoj viziji možda bi jedan kvalitetni festival gradski mogao biti turistička atrakcija, zašto ne? Evo tako. Da, sviđa mi se kako razmišljate, moglo bi se od toga svašta dogoditi. Ja ću sad pozdraviti gospodina direktora, lijepo ga ispratiti i dobrodošlicu poželjeti kantautoru Neni Belenu. Dobar dan, dobrodošli. Direktore, doviđenja. Doviđenja, svako dobro, uspješan rad. A evo sad je stigao kantautor. Šalim se, da. Ali evo, ali nije novi šala. Album. Šalimo se, ali zapravo da. Dva u jedan. Istina je. Dva gosta u samo jednom terminu. Samo bi drugačije priča, sad ću biti opušteniji. Ajmo se sad opustiti, Neno, pa da čujemo što ima novo. Pa evo, ima svašta. Znači, ajmo početi od kazališta. Znači, zadnjih evo, već 6 godina uspješno surađujem i sa kazališnim ljudima, sa kazalištima. Čuli smo puno pohvale na vaš račun prošloga petka. Da, znači, redateljica Nina Kleflin iz Zagreba u suradnji sa Šibenskim kazalištom zvala me prije 6 godina prvi put. Nazvala na televiziju, onda se još nismo poznavali, ona je rekla mi radimo dječji musical za odrasle, oni to tako zove, znači to je jedan family show, znači koji gledaju i mladi i stari, imenom Buratino, to je u stvari ruska inačica Pinokija. I mi bi volili da na ti napišeš glazbu, ja sam onako stao malo sa razgoračenim očima. To vas nitko do tad nije pitao. Niko me nije bi pitao, ja govorim pa ja ne znam da li ja to znam, nisam to nikad radio. Oni su rekli, mi smo sigurni da ti to možeš, da ćeš to lijepo napraviti. Ja govorim, hvala vam na povjerenju, pa idemo probati, pa šta bude. I bilo je odlično. Znači, napravio sam glazbu za tu predstavu. Ona je otvorila Međunarodni dječji festival te 2010. godine. To je bio jubilarni 50. festival onda. I tako sam ušao u taj svijet. Dopalo mi se. Znači, to opet radim vlastitu glazbu, ali tu možda, pošto je to svijet scene, imam malo više prostora za nekakav eksperiment lijevo ili desno sa glazbom. Kad radim sebi kantautorsku karijeru, onda me ljudi prepoznaju u određenom okviru i toga se držim. A ovdje možda malo se mogu i poigrati sa još nekim drugim stilovima i to. I to me onako užasno veseli i raduje. Oni tvrde da to dobro ja radim. Tako da već kad je došao drugi musical na redu... I publika to kaže. Da, kad je došao drugi musical na redu, onda je to već meni isto puno lakše išlo, jer sam već naučio nekakva pravila, oni su mi naravno... Čarobnjak iz Oza. Ne, drugi musical je bila Matilda. A Matilda je drugi? Da, to je bilo 2015. Ona otvorila opet taj festival 2015. godine. Poslije je ušla i u Šibensko kazalište, tamo već možda 30-40 izvedbi doživjela. A evo, imali smo priliku i prije 3 mjeseca biti i gosti Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. I to su bile ovacije, to je bila fantastična jedna izvedba. Ja sa svojim bendom inače i sviram live u toj predstavi. I gospođa Vrgović, znači ravnateljica, intendantica Hrvatskog narodnog kazališta, se zaljubila u predstavu i odlučila je da nas stavi u redovni repertoar. I nedjelje su zapravo sad vaš dan? Ne svaka nedjelja, ali jedna nedjelja mjesečno. Tako da će biti do ljeta još 10 predstava.
A možda je poslije ljeta onda opet idemo, budemo išli dalje, vidit ćemo kakav bude interes publike. Za sad je interes ogroman, znači mi smo imali sad dvije predstave prošlu nedjelju i to je planulo u dva dana sve karte. To je 1400 karata, što nije mali broj za kazalište. I ljudi to smiju se, plješću, ovacije su na kraju. Stvarno, ali predstava je stvarno fantastična, ja stvarno svima preporučujem da je, ne zato što sam sudjelovao u njoj, nego je odlično i režirana i glumci su izvrsni, priča je odlična. Imali smo i neke inserte pa smo malo uspjeli vidjeti kako je to, sve nas je privuklo. Da, i kostimi su izvrsni, sve na nivou. I evo, ove godine smo onda napravili i treći musical, to je Čarobnjak iz Oza. A ja sam u međuvremenu, kako imam naravno i svoju pop kantautorsku karijeru, neke od tih pjesama iz sva tri mjuzikla izvukao kao singlove za moju karijeru. Pa je ovaj zadnji singl Sanjaj, to je u stvari jedna pjesma iz Čarobnjaka iz Oza, u sceni kad se njih četvoro, znate koji su likovi, Strašilo, Limen i to, kad se moraju razići, znači četiri prijatelja koji se spreteljili, oni se razilaze, ali prijateljstvo ostaje, o tome u stvari priča ta pjesma. Isto tako, recimo, iz prvog mjuzikla, onaj Buratinu, što sam ga spomenuo, sam prvi uradio, i Oceani ljubavi, to je pjesma iz tog mjuzikla. A iz Matilde, iz nje nisam za sebe još nijedan single izvukao. To još stignete. Ali sam napravio soundtrack prošle godine, znači CD sa glazbom iz Matilde. Na kojem su sudjelovala sva velika imena. Tako, ideja mi je bila da kolege sa estrade mi pjevaju te pjesme. S tim da smo redateljica i ja razmišljali na način da svakog od toga ko će pjevati neku tu određenu pjesmu, moramo moći zamisliti ulozi u predstavi. Tako da nije bez veze. Znači niste vi to samo tako pozvali, nismo samo tako, nego ste odredili i uloge. Znači oni su alter ega od tih glumaca. Napravili ste podjelu. Tako, podjela je i bio bi red da ih nabrojem jer stvarno sam ih zahvalan. I nikome nije odbio. Znači svih koje sam upitao da bili sudjeli na to projektu su mi pristali. Užasno sam ih zahvalan. Idemo redom. Četiri iz Splita, četiri iz Zagreba. Oliver, Konđa... A nećete nam reći uloge? Oću, ako treba. Ajmo. A samo ako ljudi nisu gledali predstavu, onda to neće puno značiti, ali dobro. Oliver je znači otac od dobre učiteljice koji je, kada ona bila mala, pjevao tu i tu pjesmu. Matilde. To je ta pjesma. Onda imamo Konđa, ona nju glumi... Lik iz predstave je knjižničarka koja Matildu uvodi u čarobni svijet knjiga. Dobro, dobra knjižničarka. Tako je, dobra knjižničarka. Onda imamo otkačeni par roditelja koji su onako malo disfunkcionalni od Matilde. To je otac je Gobac, majka je Jelena Rozga. Dobro. To su njih dvoje. Koga smo četiri. Marijan Ban je zločesta ravnateljica. Nisam znala da je njemu pripala ta uloga. Da, jer je Lončar, znači muškarac, glumac, glumi ravnateljicu sa kostimom i sve ima, izgleda kao žena. I ima onako duboki las, tako i Marijan ima dub. To sve ima smisla u toj priči. Ja pjevam uvodnu i završnu pjesmu. Luka Nižetić pjeva pjesmu od Matildinog prijatelja, a Matildu pjeva Maja Posavec. I sve smo ih uspjeli nabrojati. I odlična ekipa, da. Odlično, da. Super ste to smislili. Dakle, vjerujem da publika kupuje CD. Da, i CD izdan. Danas rekao si izdao CD. Može se kupiti i u demoima i na pumpama. Djeca to vole i odrasli vole. Sto ozbiljne stvari pjesme. Inače, himna cijele predstave je Kada odrastem, bit ću dijete. Da, zaboravio sam spomenuti dječji zbor koji je u Šibeniku, je šibenski dječji zbor, ali su mi na snimanju pomogli zagrebačke pahuljice. Evo, i onda kako smo to zaboravili, taj najvažniji... Tako, i njima sam užasno zahvalan, ako ko gleda, pozdravljam ih od srca. Oni su sigurno sam s puno srca surađivali s vama, tako da, evo, ta kazališna karijera, čini mi se da ste je samo načeli i da će vas... Idemo dalje, da imamo već neke planove, ne bi se još otkrivao detalje, dok se to ne realizira, pa ćemo onda se opet vjerojatno vidjeti tu. Uglavnom imamo već dalje za neke nove projekte, ponude, pa ćemo to, ja ću to sa zadovoljstvom raditi, imam pun sam ideja što se tiče toga jer mi je to stvarno fantastičan rad i jako mi ispunjava i veseli. Da. I nas veseli to, nastavite slobodno tako. Ono što nas čeka, novi album i koncert, imamo još dvije minute do kraja. Evo, na brzinu ćemo, znači novi album je već vani, mislim nije to novi album, ja već od 2003. znači zadnjih 15 godina ne izdajem nove albume, nego izdajem singlove.
kako je ono internet napredovao, tako se promocija pjesme vrši sad pjesma po pjesma preko YouTube-ova, preko spotova i tako dalje. I kad se nakupi 4, 5, 10 novih singlova, onda ja to napravim kolekciju singlova. Sad je izašla najnovija kolekcija singlova koja se zove Sanjaj po ovom zadnjem singlu, iz Čarobnjaka i Zozna, sve povezano. I tu se nalazi 9 pjesama, ima i fantastičan duet sa Josipom Lisac, to je riječ o staroj pjesmi Vino noći, ali live izvedba prošle godine iz Doma sportova, kad nam je ona bila najdraža, draga, predraga gošća. I to je nešto treba čuti, ja sam to morao staviti na CD da ljudi čuju. Imamo i video spot, može se pogledati na YouTube-u. A onda ćemo to odmah sad povedati sa pričom. Imamo i ove godine Dom sportova, slavimo ja i moj band Fumens i 20 godina zajedničkog rada, znači od 97. kad smo se našli u Rijeci. Ista ekipa, niko se nije promijenio, četvorka koja se prvi put popela tad na binu, penje se i sad 25. veljače u Domu sportova. Koncert planiramo da bude spektakularan, bit će tehnički odlično opremljen. Imamo puno gostiju, neću ih sad još otkrivati. I obećavamo minimalno 3,5 sata svirke čiste. Wow. Tako da samo Springsteen, Balašević i Belan mogu toliko i da su sve hitovi. Dakle, već je krajnji trenutak da krenete u potragu za svojom kartom. Mogu se kupiti već sad karte? Mogu se kupiti, ili... već smo dali prodaju. Sad će malo ići žešće reklama zadnji mjesec dana. Pa će ljudi vidjeti gdje šta može. Ne znam, udala se rekordi su i po ovim prodavnicama. Znači će dovoljno i Eventim, Google zna sve. Da, Eventim i tako dalje. Sve. Bitno je da uglavnom, obećavamo stvarno vrhunsku zabavu sa pregrš pjesama, sa pregrš gostiju. Biće veselo i pozitivno. Gospodine direktore, gospodine kantautore, gospodine kazališni umjetniče, tri u jedan. Da, kako je ovo dobro. Pozovete jednog gosta, a slušate tri različita zapravo. Potpuno različita čovjeka. Tako je. S velikom dušom. Hvala vam što ste Hvala izdvojili vrijeme. Hvala vama i srdačan pozdrav vašim gledateljima. I vama puno uspjeha u svakom sljedećem koraku. Veselim se ovom sljedećoj kolekciji singlova kad ćemo se ponoviti. Musicala i ostalo. I musicala. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste proveli i ovo poslijepodne s nama. Vidimo se ponovno sutra u 16.30. Hana i Mladen vas preuzimaju u ovome trenutku. Doviđenja.